Jedan od razloga ulaska DP-a u hrvatsku vladu, u koaliciju s HDZ-om, je i bio da se promijeni društvena klima i da se neke stvari promijene. To nam je jučer Milorad Pupovac i potvrdio na svojoj presici na kojoj ste bili. Da takvog koncerta ne bi bilo da je SDSS dio vlade. To se najbolje vidjelo na ovome mega koncertu hrvatskog zajedništva gdje dođe 500.000 ljudi i ne bude niti jedan incident, a mnogi su ga željeli, mnogi su ga zazivali. Apsolutno najstrašnije je da je desecima tisuća mladih ljudi Thompson referentna točka za našu povijest, za domoljublje, za Domovinski rat, a očito i za vrijednosti kao što su sloboda i ljudska prava. Strašno je da je masa ljudi, posebno mladih, smatra mjerilom za kršćanske vrijednosti. Neka nam dragi Bog pomogne. Gospođo Taritaš, rekli ste nek nam Bog bude na pomoći. I je nam na pomoći. Tamo na koncertu je bilo jedno 250.000 mladih ljudi koji sam siguran da bi s puškom branili i svoj dom, i svoju obitelj, i svoju hrvatsku državu. I znači, uspjeli smo kao društvo, imamo jednu generaciju mladih ljudi koji znaju cijeniti vrijednost. Tada sam vidio ono što sam vidio i sada u Zagrebu. Kolone mladih, preko 90% mladih, isto kao u Zagrebu, i nula agresije. To je koncert, običan koncert, sad je ispalo i neobičan koncert, gdje se slavi naša domovina, vjera i Domovinski rat. I to je bilo to. Ništa više. Ta omladina je došla da se pokloni onim vrijednostima. Onome što Hrvatska u stvari jest. Pjesma Bojna Čavoglave, koja ima i sudsku zaštitu, sudsku presudu koja je legalna i legitimna, je nastala u specifičnim okolnostima. Pjesma Bojna Čavoglave, mitska pjesma, je bila oružje protiv velikosrpske agresije u nedostatku drugih oružja. Ja znam kao ratnik koliko je meni značilo ta pjesma i što smo je pjevali na ratištu. Svi. A znam koliko je značilo svim mojim kolegama, cijeloj 4. gardijskoj brigadi. Pjevali smo je s veseljem, poštovanjem, ushitom. Zato pozivam sve političke aktere, s lijevog spektra pogotovo, nemojte povezivati Domovinski rat, nemojte povezivati pozdrave, postrojbe koje su iznijele 1991. godinu i značajan dio 1992. kada je došlo do integracije HOS-a, Oružane snage Republike Hrvatske, službene, sa ustašama. Ustaša nema. Ustaški pokret je mrtav od 1945. godine. Postoji naša mladost, postoje vrijednosti i postoji, hvala Bogu, i Marko Perković Thompson, koji to vrijednosti kroz pjesme promovira. To nije provokacija, to nije pozivanje na rehabilitaciju, ne. To je obrana Republike Hrvatske.